E-gotovina je inovativna usluga podizanje gotovine sa bankomata koristeći samo mobilnu aplikaciju. Unutar mobilne aplikacije MHPB od Hrvatske poštanske banke vi definirate iznos koji želite podići s bankomata, kreirat će vam se jednokratni kod koji ćete dolaskom na bankomata upisati u bankomat. Nakon toga vam bankomat isplati gotovinu koju ste definirali. Znači, brzo, jednostavno i sigurno. Ono što u stvari mi želimo isto proširiti ovu funkcionalnost na način da vi tu gotovinu možete poslati bilo kome na jednostavan način putem SMS-a. Recimo imamo slučajeva da imate studenta koji je zapeo u gradu, mora na brzi način dobiti gotovinu i vi mu kroz SMS pošaljete taj kod gdje on može podići na bankomatima Hrvatske poštanske banke. Prošle godine smo isto tako izašli sa jednom inovacijom koja je bila prva na našem tržištu, a to je kako postati na online način klijent Hrvatske poštanske banke. S obzirom da je to potpuno nova usluga, zadovoljni smo sa rezultatima. Korisnici su izuzetno zadovoljni jer štedimo njihovo vrijeme, potpuno su iznenađeni kako je to uopće moguće i kako je lako na taj način koristiti. Te isto bi najavio tu, odnosno iskoristiti priliku da najavim da mi radimo i na proširenju i tog dijela usluge u smislu da radimo na projektu koji se zove e-poslovnica, koja već u određenom pilotu radi na određenim poslovima, ali će se proširiti ti poslovi da će se kroz internet i mobilno bankarstvo klijent moći riješiti većinu svojih financijskih usluga korištenjem internet ili mobilnog bankarstva i korištenjem digitalnih certifikata.